Dragi gledatelji, dobra večer i dobrodošli u Zapadnu stranu. Povodom Dana Europe u Puli je održana treća konferencija u sklopu europskog projekta KLIK pod nazivom Turizam 360. Konferencija je zamišljena kao festival struke, predstavnika stručnjaka iz prakse u turizmu, predavača novih trendova i smjerova u turizmu, studenata, učenika i nastavnika škole za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu. Na konferenciji se uvodno obratila sudionicima pročelnica Upravnog odjela za lokalnu samoupravu grada Pule Anja Ademi, ravnateljica Pulske škole za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu Orhideja Petković, te županijska pročelnica za obrazovanje, sport i tehničku kulturu Patricija Percan. Grad Pula je iznimno ponosan što je dio ovog projekta. Naravno, u školu tu je još 12 partnera, te mislim da je ovo jedan od projekata na koji smo i grad Pula i Istarska županija i škola i svi ostali partneri možda jedan od projekata na koji smo najponosniji. Danas, znači na Dan Europe, odlučili smo održati ovu konferenciju kako bi također na neki način naglasili u stvari važnost EU projekata i važnost sufinanciranja iz ostalih izvora osim proračunskih, pa evo ovaj projekt u stvari nam pokazuje kako u 100%-nom u stvari iznosu možemo financirati ovako jedan predivan projekt. Znači, više od 500 učenika je sudjelovalo na studijskim posjetima, raznim predavanjima, radionicama, demonstracijama itd. Provedeno je 60 edukacija i stručnih usavršavanja kako naših nastavnika, tako nastavnika naših partnerskih škola, ali i mentora kod poslodavaca. Održane su edukacije projektnog tima, uspostavljen je karijerni centar koji je održao radionice za 180 učenika, a učenici su sudjelovali na različitim natjecanjima, takmičenjima, smotrama. Najznačajnija je međunarodna natjecanja EHTE, Međunarodnog udruženja hotelijerskih i turističkih škola, gdje smo došli 2 godine za redom sa zlatnim medaljama naših učenika. Dalje, izradili smo strateški plan razvoja. U tijeku je izrada godišnjih planova razvoja za 2023. 2024. i 2025. godinu. Organizirana su 3 regionalna foruma obiteljskog smještanja. Za 163 odraslih polaznika organizirane su specijalizirane radionice. Snimili smo 56 edukativnih videomaterijala koji prikazuju realne poslovne situacije u hotelijerstvu, a kasnije će ih koristiti učenici ne samo naše škole, nego svih turističko-ugostiteljskih škola na području cijele Republike Hrvatske. U tijeku je izrada 6 novih standarda zanimanja, kurikuluma i standarda kvalifikacije. Dalje, upravo je u tijeku velika nabava specijalizirane opreme u vrijednosti od nešto manje od 1.300.000 eura, a do sada su opremljena 2 informatička kabineta, jedan za našu školu, jedan za školu Eugena Kumičića i isto tako jedan multimedijalni centar u našoj školi. Nabavljena su 2 kombi vozila, jedan za potrebe naše škole, odnosno naših učenika i nastave, a drugi za školu za odgoj i obrazovanje. Održano je 15 predavanja poduzetnika posebnih oblika turizma. Sudjelovali su nastavnici i partneri na međunarodnim konferencijama, posjetama, turističkim sajmovima, studijskim putovanjima u cilju prepoznavanja novih trendova i smjerova razvoja turizma, kako na lokalnoj, tako i na globalnoj razini. Upoznali smo potencijalne korisnike, odnosno naše učenike iz osnovnih škola, s mogućnostima rada i razvoja karijere u turizmu i ugostiteljstvu. Promovirali smo svoja zanimanja, osobito je evo tu najveći obol dao grad Pula, koji je u stvari na tim promotivnim aktivnostima se najviše iskazao. Posjetili smo visoka inozemna učilišta i znanstvene organizacije u smislu prepoznavanja nekih novih mogućnosti organizacije i primjera dobre prakse. I u planu imamo program edukacije mentora u dualnom sustavu i u tijeku je isto tako priprema usavršavanja koje će onda provesti u našoj školi nastavnici koji su se do sada tijekom ove 2 godine usavršavali u najboljim inozemnim institucijama. Evo, meni se čini osobno, možda sam ja malo subjektivna, da je ovo jako puno, to je na tragu onoga što smo planirali. Planirali smo možda i malo više, ali nas je i korona i čitav niz nepovoljnih situacija. Mi bi u Istri rekli da je
naš klik doživio jako puno žgambeta. Znači, prva je bila korona koja nas je više od godinu dana onemogućila u putovanjima i u stvari u educiranju. Nakon toga je bio potres, nakon toga je poskupljenje, rat u Ukrajini. Znači, jako puno u tom periodu, jako puno poteškoća, međutim i unatoč tome uspjeli smo sve. Naravno da ne bismo uspjeli sami bez naših partnera, kao što je rečeno to je 12 partnera, ali izdvojila bih svakako Istarsku županiju koja nam je uvijek potpora i koja je uvijek tu kao neki osigurač ako bilo šta mi pogriješimo i napravimo kako ne treba da oni ulete i da su oni koji stoje u pozadini i ja se nadam da ih nećemo razočarati i da će svi troškovi biti prihvatljivi i da tu neće biti nikakvih iznenađenja. I isto tako grad Pulu, grad koji je naš grad u kojem svi mi živimo, radimo, s kojim zajedno se razvijamo, zahvaljujem im i na tome što je dio zemljišta na stoji gdje se radi naš centar, isto tako i gradski, županijski i od škole, a i na svim ovim konferencijama i svemu što rade na promociji turizma, pa tako isto i naše škole. Realizacijom projekta Klik nadogradit će se i opremiti škola za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu, modernizirati programi i osposobiti nastavnici. Pula će tako postati jedan od 6 regionalnih centara kompetentnosti u sektoru turizma i ugostiteljstva, zajedno s Opatijom, Splitom, Dubrovnikom, Osijekom i Zabokom. Vrijednost projekta iznosi gotovo 6 milijuna eura, a financiranje iz Europskog socijalnog fonda. Evo, dobar dan svima, buongiorno a tutti, srdečno vas pozdravljam u ime župana, gospodina Borisa Miletića. Dakle, sama zona označena na gornjoj fotografiji, ove sive površine, najgornja, da tako kažem, pravokutnog oblika je osnovna škola Stoja. Na osnovnu školu Stoja nadovezuje se zgrada privatne škole, nekadašnje privatne škole Jure i Dobrila. Ova najveća površina siva je sportska dvorana i južno od nje je sadašnji praktikum škole za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu. Sama zona nalazi se na Stoji u neposrednoj blizini Lungo Mare, znači pozicija je idealna, rekla bih. Korisnike, to znamo, škola za odgoj, za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu Pula, partner na projektu Istarska županija. U stvari, mi smo se nekako dogovorili u samom praćenju projekta da će škola voditi aktivnosti, a da će županija, s obzirom na ipak naše dugogodišnje iskustvo u izgradnji škola, rekonstrukciji, voditi ovaj dio koji se tiče rekonstrukcije i izgradnje. Županija je za projekt dala zgradu privatne škole, grad Pula je dao pravo građenja na samom zemljištu, tako da evo zajedničkim snagama, u stvari u ovom slučaju grada Pula, Istarske županije, ali i svih partnera smo tu gdje jesmo. Mislim da smo, kao što je ravnateljica rekla, dosta toga napravili. Ja bih ipak nabrojila, stalno govorimo o 12 partnera, ali ovo su ljudi koji su zaista, odnosno tvrtke, ustanove i tako dalje, koji su u ovom proteklom periodu radili dosta toga. Tu nam je Hrvatska gospodarska komora, tu nam je Hrvatski zavod za zapošljavanje, područni ured Pula, Obrtnička komora Istarske županije, strukovna škola Eugena Kumičića Rovinj, Valamar Rivijera i mislim da nam nedostaje još tu Maistra i tako je, Arena Hospitality grupa, nadam se da nisam nekoga, škola za odgoj i obrazovanje, naš Azri i tako dalje. Ukupna vrijednost projekta u ovom dijelu, dakle, iz europskih sredstava Europskog fonda za regionalni razvoj je nešto više od 4 milijuna eura. Županija sufinancira u iznosu od preko 55.000 eura, ali ne samo u ovom projektu, nego u dijelu ovog projekta, nego još neka dodatna sredstva koje smo morali osigurati da bi projekt uopće zaživio. Ovako vam izgleda gradilište, fotografije su od utorka prošlog, dakle zgrada je, nadogradnja ide na onu lokaciju privatne škole, dakle površina koja se sastoji u stvari iz dvije etaže, prizemlje i kata. U prizemlju su smješteni uglavnom praktikum i specijalizirane učionice, od kojih je jedna, kao što vidite, za strukovnu nastavu, pet praktikuma je za obrazovne programe, a u prostoru stare zgrade privatne škole je smješten Akademis. Akademis je u stvari hotel u malom, možemo ga tako nazvati, broj 29 kreveta, znači 10 soba, 29 kreveta, blagovaonicu i popratne sadržaje. Sve zajedno govorimo od preko 2200
metara kvadratnih novih površina. Naravno, osim same izgradnje i rekonstrukcije, cijela zona, vidjeli ste koja je zona obuhvata, popratit će uređenje okoliša. Imali smo dosta na samom početku situacije vezano za uklanjanje zelenila. Znamo da to nitko od nas ne voli, međutim, morali smo to napraviti jer je zelenilo bilo u stvari na području same izgradnje, ali smo isto tako u suradnji sa gradom definirali vrijednost uklonjenih stabala, sadnju zamjenskih stabala, dakle grmolike, vegetacije, svega, da bi okoliš izgledao kako treba. Osim uređenja školske zgrade, ravnateljica je već nešto kratko rekla vezano za nabavu školskog namještaja i opreme, javna nabava je u tijeku i dio isto tako specijalizirane opreme koje se odnosi na ugostiteljske praktikume. Ovaj grafički prikaz, evo da vas ne zamaram puno, malo arhitekture, a sa desna fotografija u prvom redu je vizualizacija kako bi sam centar trebao izgledati. Nakon uvodnih obraćanja uslijedila su tri predavanja. Prvo je predavanje menadžera Siniše Miljevića, predstavnika Unilajna, na temu marketinga u turizmu. Dobar dan svima, najljepši pozdrav ovom lijepom skupu. Posebne zahvale županiji, gradu naravno i školi koji nosi ovako veliku inicijativu na svojim leđima. Ja sam siguran da će po dovršetku projekta ostaviti u trajno nasljeđe sjajnu stvar za budućnost ove generacije, svih onih budućih. Google Ads, to mi je alat, dakle, za stvaranje plaćenih oglasa. Plaćeni oglasi, velika većina zna da su to najčešće ovi prvi oglasi koji su u ovom nekakvom prvom dijelu i njih kompanija plaća kako bi zauzela ove vodeće pozicije. Kad neko klikne, onda se taj klik nešto košta, može koštati jako puno, do nekoliko čak i stotina dolara i zato Google najviše profitira, ni možda najmanje. A ovo su nekakvi organski rezultati, to je ono klasično kada sve ono što nije plaćeno. Ovako izgleda platforma za stvaranje plaćenog oglašavanja. Tu imamo cijeli jedan niz parametara koje podešavamo od budžeta do vremena, do tržišta, do gradova, do čega god sve već ne. Okay. I ono što nas čeka, čeka nas Web 3. U ovom trenutku živimo u Webu 2. To je dakle mjesto gdje su svi naši podaci centralizirani i gdje mi koristimo naše uređaje, naše telefone, naše laptope, kako bi komunicirali sa središnjim nekakvim serverom. I mi nismo vlasnici ovih podataka ovdje. Dakle, u tome je problem u trenutačnoj konfiguraciji, konstelaciji stvari. Vlasnik vaših podataka je Facebook, vlasnik vaših podataka je neko drugi. Gdje god pustite vaše podatke, znajte da oni nisu vaši. Oni poslije uzimaju, distribuiraju, prodaju, preprodaju itd. Dakle, kad vam na webu nešto je besplatno, onda ste vi roba, nažalost. Ono što nas čeka je decentralizacija. Neće postojati jedno središnje mjesto, već se prilično radi na tome. Radi se na decentralizaciji, dakle, da se informacije distribuiraju putem Web3 mreže, koja je zasnovana na blockchain tehnologiji, koja je vezana na nekakve kriptografske alate itd. Dakle, ovo će biti puno sigurnije i vaši podaci će biti samo vaši. Zbog toga će biti i vaša veća odgovornost da vaše podatke zadržite samo za sebe. Prije ste ih nekome prepuštali, u sljedećem koraku, ako budete željeli, moći biti samo vaši podaci. Ovo sam namjerno stavio kao uvod u sljedeću, odnosno i zadnju nekakvu točku, a to je ovo je prelijepa fotografija koju smo stavili kako bi promovirali, odnosno kako bi potaknuli ljude da rezerviraju let koje smo imali prema Kataru krajem prošle godine, kada smo digli jedan čarter i vozili naše, odnosno omogućili našim, dakle, ljudima iz Hrvatske da idu prema Kataru i uživaju u nogometnom prvenstvu, tamo negdje to bilo nekako polufinale. Super je priča, ova fotografija, lajkana, ljudi su je voljeli, kasnije su mi iskomentirali itd. Međutim, ovu fotografiju je kreirao AI. Dakle, ja sam dao nekakav prompt, nekakav input, nekom sučilju, on mi je kreirao ovakvu fotografiju. I zapitajte se, ljudi su lajkali, stvorili su nekakvu interakciju s nečim što u osnovi u stvarnosti uopće ne postoji.
Ovako izgleda naše radno sučelje, mi ga koristimo gotovo svaki dan i svaki dan nam je u upotrebi. Kreiramo sadržaj, odnosno dajemo mogućnost da nam kreira nekakve okvire, a međutim mi nakon toga sami uređujemo taj sadržaj i kasnije ga onda distribuiramo prema svim onim koji konzumiraju naš sadržaj. Dakle, on je već u upotrebi i tu je. Da dodatno dokažem, tu priču možete pogledati ovo futurepedia.io gdje imate cijeli set aplikacija koje se zasnivaju na umjetnoj inteligenciji, na AI-u. Ima, ne znam, jedno 20-30 područja i cijeli jedan niz aktivnosti, odnosno web aplikacije koje možete tamo istestirati. Oni su još nekakvim ranim fazama, funkcioniraju kako još funkcioniraju, ali ja računam da će oni eksponencijalno rasti i u sljedećem razdoblju će oni dosegnuti nevjerojatnu moć. Ako bude sve ovo što se, istina što se ovo bude ostvarilo i što obećava ove stranice, bit će prilično zanimljivo. I možda će ovo nekog isto tako zanimati, pojavili su se prvi poslovi, dakle kompanija nudi $335,000 da bude njihov AI whisperer, dakle ona osoba koja će kreirati inpute za umjetnu inteligenciju, koja bi ta umjetna inteligencija davala nekakve outpute u obliku nekakvih tekstova, u nekakvih modela ili nečeg sličnoga. Dakle, ovo mi je realnost i od ovog više ne možemo pobjeći. Uostalom mislim da je dobro. A kad to naučite cijelu priču, znate šta je iza, onda možete isto tako i upravljati njome. Drugo je predavanje održala psihologica Vanja Prvulović na temu psihologije u turizmu i načina nošenja sa stresom u turizmu. Važno nam je zapravo gledati kako stresu doskočiti ili što je. Jedna od dva, ono, ja volim reći tako, oslonac na dvije noge, a to su dvije velike teme koje je važno da zapamtite, to su osjećaj psihološke sigurnosti i osjećaj psihološke otpornosti. Svaka od ovih podnaslova može biti osmosatna radionica za sebe kako biste dobili konkretne alate i što je to što točno znači, ali barem potaknite razmišljanje i nadam se da će vas ovo potaknuti na određeno promišljanje o tome koliko je to prisutno u vama, kod vas, u okruženju u kojem radite ili želite raditi jednoga dana. Psihološka sigurnost je u velikoj mjeri zapravo odgovornost poslodavaca da pruži zaposlenicima, a na koji način to radimo, to je tako da smo prvo autentični. Nama je danas, s obzirom na umjetnu inteligenciju, ako sada dotaknem to, i sve ostalo, jako važno osjetiti čovjeka. Nama je vrlo važno biti autentičan, pokazati svoju ranjivost, pokazati upravo ono što nas čini ljudima. To je ono što i gosti žele dobiti i vidjeti. To je ono što svaki zaposlenik želi dobiti od svog nadređenog ili kolege. Znači, važno je pokazati autentičnost. S druge strane, s obzirom na onaj VUCA svijet kojeg sam ranije rekla, jedan od odgovora na to je jasnoća i vizija. Znači, potrebno je vrlo imati dugoročnu sliku kuda idemo, na koji način, kako to planiramo postići, kojom strategijom. Zbog toga što ove promjene i lutanja čine i stvaraju osjećaj nesigurnosti. Znači, jasna nam je vizija potrebna. I naravno, ta jasnoća koja se postiže sa direktnom i vrlo odgovornom i jasnom komunikacijom. To kreira jedan osjećaj povjerenja. Znači, mi, a ukoliko je neko autentičan, ukoliko ima neki jasan smjer i zna ga dobro iskomunicirati, mi ćemo tome više vjerovati. A sve dodatno ćemo se osjećati sigurno ukoliko, sukladno onom istraživanju ranije što sam vam rekla, vidimo trud. Jako nam je važno vidjeti trud. Isto tako, naravno, kako bi poslodavci se osjećali uz vas, sigurno očekuju i od vas i ovo. Ovo je uzajamni proces. Isto kao što gosti, odnosno turisti, to očekuju od svih nas kada dođu ovdje. Jer nam je potreban osjećaj psihološke sigurnosti, pogotovo u današnje vrijeme. A drugi oslonac, ono što svatko od nas može napraviti, je jačati svoju psihološku otpornost. Neke naznake su da sve mlađe generacije pokazuju sve manje psihološke otpornosti. Manje smo resilient, ono, ako koristite tu riječ ili ste ju čuli. Zašto je tome tako? Opet je ovaj svijet, iako budite svjesni da mi ovakav svijet kreiramo. Znači, mi sami kreiramo ovu brzinu, promjenjivost, kompleksnost. I ona nas utječe trenutno. Kako jačamo psihološku otpornost? Ovih par riječi mislim da će vam biti lako je za zapamtiti zato što sve počinju na P. Prvo što je važno je da imamo prepoznavanje. Vrlo je važno znati prepoznati šta je to što se sa mnom događa, da li je to nervoza, da li sam ljuta, da li sam uplašena. Znači, znati imenovati, znati prepoznati, znati naći koji je trigger, šta je to oko mene da je to tako kreiralo.
Primjerice, kako ste se osjećali kada sam vas pitala da nešto kažete i dignete ruku? Da li je to uzrokovalo neku emociju ili misao da trebate prozboriti pred grupom i slično? Što bolje prepoznate što je to što unutar vas se događa da djeluje na vas, lakše ćete moći mijenjati pristup. Pristup je drugo. Postoje brojne tehnike i alati koji se lako daju naučiti šta, ali naravno prvo tek kad napravimo dobru dijagnostiku ili prepoznamo. Kada mijenjate pristup, važna vam je podrška. Ništa nema bez discipline, a disciplina nema bez podrške. Svi se moramo jedni na druge osloniti. Tako da nam je potrebna podrška u tome i naravno da budete svjesni svojih potencijala. Znači što je to što ja mogu, što je to što ljudi oko mene mogu, kako se osloniti jedni na druge i biti prisutni, odnosno više sada i ovdje. To je naša odgovornost svih nas danas da budemo što psihološki otporniji kako bismo se mogli nositi naravno sa vremenom u kojem živimo, sa stresom, kako bismo mogli našim gostima koji dolaze ovdje zadovoljiti svoje bazične potrebe, pružiti jedan osjećaj psihološke sigurnosti. Posljednje je predavanje održala ravnateljica javne ustanove Natura Histrika Silvija Butinjoni, koja je govorila o zelenim politikama koje imaju za cilj poticanje ekološki održivog društva i turizma. Dobar dan svima. Evo, baš vas je lijepo vidjeti u takvom velikom broju. Meni je izuzetno drago jer sam ja bila nekad učiteljica u srednjoj i u osnovnoj školi, tako da mi je ovaj trenutak vrlo drag jer vraćam se unazad malo. Papa Franjo je rekao, ljudi se danas prirodi više ne dive, nego je proždiru. Postali smo ovisni o profitu i rezultatima koje treba postići odmah i pod svaku cijenu. Znači, pričati o održivom turizmu nije dovoljno ako se održivi turizam aktivno ne provodi i kontrolira. Okay. I održivi turizam ne znači ti ponuditi turistu bilo kakvu aktivnost u prirodi jer nije svaka aktivnost prihvatljiva. I održivi turizam ne znači uređeno, već prirodno. Jednom sam bila na jednoj konferenciji gdje su pričali ljudi koji rade u turizmu i koji su prezentirali jedno područje kao održivo područje. Jer je sve uređeno, jer ima puno koševa za smeće. Znači nema smeća, wow, super, sve uređeno, nema smeća, znači pričamo o održivom turizmu. No nije tako, jer je sve izbetonirano, je tako. Jer velike brojke ne znači plus, ne znači pozitivno. Evo, dala sam vam primjer, vožnja kvadovima, vožnja enduro motorima, kajak u polupotopljenim špiljama, evo, na primjer, golubove stijene tu u Puli. Znači, golubove stijene je zaštićena špilja koja se štiti zbog medvjedice koja je obitavala tu na području Pule i Južne Istre i medvjedica je znala ići tamo spavat. Ne znam da li ste bili unutra u tim golubovim stijenama, ali vi uđete i imate kao neku malu, neki šljunak i tamo se medvjedica znala odmarat. No, da idete u 7. ili 8. mjesecu, vi ćete vidjeti hordu turista, barem 30 kajaka u bilo koje vrijeme, pogotovo na večer, i hrpu smeća. Jer ti turisti dođu, u kajaku stave par piva, idu unutra, odmore se, popiju par piva i limenku puste tamo. I mi na kraju sezone svaki put moramo počistiti zaštićen dio prirode. Evo, takve stvari se ne bi trebali događati. Vođenje tura u špiljama, otvorene špilje su Baredina, Mramornica, Švedsko kraljevstvo i Pazinska jama. Jednu stvar što ja evo stvarno ne podnosim i što je jako loše, ja mislim za prirodu, je betoniranje obale i nasipavanje plaža.
Zašto? Jer kad vi nasipavate, samo da vam objasnim zašto je to loše, možda vam niko nije rekao. Kad vi nasipate plažu, vi donesete kubik, masu kamenja, znači kubike. I šta se dešava? Super dok je ljeto, imate lijepu plažu, ništa vas ne žulja, šugaman lijepo tamo stoji. Ali kad dođe rujan, kad idu prve kiše, kad idu prva juga, bure, šta se dešava? Uzburka se more, valovi su jaki i to more povuče sav šljunak i svo kamenje unutar mora. I vi imate tu liniju priobalja koja je zatrpana kamenjem. I više tamo ne raste ništa, ne rastu ni alge, nema pozidonje zaštićene, nema rakova, znači vi stvarate groblje. Zato je loše nasipati plaže. Ja razumijem da im turistu lakše i da mu je lakše hodat po nasipanim plažama, ali za zaštitu prirode nije dobro, to je loša stvar. Jedna isto druga stvar što je jako bitna i su ispusti fekalije iz marina. Znači u Republici Hrvatskoj imate samo jednu marinu, ja mislim, ako ne, nisam sigurna za Pulsku tu novu, ali do sada je bila samo jedna marina i to Splitska koja ima sustav za pražnjenje fekalnih voda iz brodica. Pazite, samo jedna marina. Znači, ta količina brodica koja se nalazi u Jadranskom moru po ljeti mogu ispumpati fekalije samo tamo. Sve ostalo. Ajde vidite di ide. I razmislite. Naravno, ide sve u more. Imamo već primjera uništene obale, imamo Italiju, imamo Španjolsku, imamo Maltu. Zašto ne bi bili različiti? Ako neko želi uređene plaže, neka ide u Italiju, neka ide u Španjolsku. A neko ko želi prirodu, neka dođe u Hrvatsku. Dragi gledatelji, bilo je ovo sve u večerašnjoj Zapadnoj strani. Do sljedećeg puta, srdačan pozdrav!